Jeste li ikad pomiješali ocet i kore mandarine? Većina ljudi kore obično baci u smeće, ne znajući koliko su zapravo korisne. Nakon što ogulite mandarinu, ostavite kore na suhom i toplom mjestu kako bi se osušile. Već nakon 2 dana su potpuno suhe. Ako želite ubrzati proces, stavite ih na 20 minuta u pećnicu. Zatim ih usitnite u mlincu. Prijatelji, svakako se pretplatite na naš kanal jer vam svakodnevno donosimo besplatne savjete. Istresite prah u posudu. Sada pomiješajte 200 ml octa i kore koje smo usitnili. Dobro promiješajte i ostavite par sati kako bi se ispustili svi važni sastojci. Procijedite kroz gazu i napunite špricu. Sada ste napravili vrhunsko prirodno sredstvo za čišćenje i dezinfekciju površina. Osim toga, kora mandarine odbija i insekte i lijepo miriši, tako da ćete imati mirišljave površine sa zaštitnim slojem protiv insekata. Ovaj prah možete i posipati ispred vrata i odbiti mrave i žohare. Pozdrav!